proljeće, čeka nas 13 prvenstvenih utakmica i nadam se 6 Hrvatskog kupa. Igrači koji nisu na spisku, možete kasnije postaviti naravno pitanje o svakom poslu, pa osobno mogu vam dati odgovor. Međutim, intencija je ta da jednostavno trebamo imati što manje statista, da igrači moraju igrati, da bi sutra mogli biti protagonijski ozbiljne priče u Dinamu. Eto, toliko od mene, hvala. Isto želim počuti. Šta ste gospodin Kačić rekli igračima na uvodu? Osim onih kurtoaznih uvodnih riječi, rekao sam što od njih očekujem, zbog čega su oni ovdje, na čelu sa mnom i mojim najboljim suradnicima. Igrač Dinama je biti ne samo privilegija, nego je to i čast. Dinamo je nešto više od nogometa. Građansko nogometni klub koji u svojoj 100-godišnjoj povijesti puno znači za ovim prostorima, za naše ljude, za naše navijače. I mi imamo obaveze Hrvatsku ligu doživjeti kao jedinu nam ligu u kojoj moramo biti najučinkovitiji, najdjelotvorniji i najbolji. U tome očekujemo i njih da ona proljeća koja su od godina licečeno bila skromna u izgledama, to više ne budu. Da u svakoj utakmici budemo, da odgovorimo zbog čega smo ovdje. Dinamo je koncentrat najkvalitetnijih igrača s ovih područja. U ovoj našoj Hrvatskoj ligi imamo obavezu da takvi se ponašamo iz utakmice. To su bile naravno uvodne riječi, a s obzirom da je danas prvi radni dan, bit će naravno prilike da se kroz svakodnevno druženje, odnosno kroz naše zadatke koje slijede, pod drobnim poznama i nadam se da ćemo na kraju biti ono čemu svi skupa stremimo. Jedna ozbiljna momčad koja se neće doći u situaciji da se može reći da nismo bili motivirani, da nismo bili disponirani za određenu utakmicu, bez obzira o kojem se potrebno podaje. Rekli ste da ćete stremiti napadačkom nogometu u golu više, od danas na treningu koliko 2:15, 2:20, 0:0. Da, 0:0, evo i to je pokazati da baš nisu puno gledali prema golu, da je dosta bilo i u širinu, da je bilo malo udaraca prema golu. To je jedan pokazatelj koji moramo ići i ćemo moramo stremiti kroz trenački proces. Jesu nam dječki u zelenim majicama danas bili prvih 11? Ne, rekao sam da nema prvih 11. Da je ovo prvih 20, odnosno 22 igrača, da se prvih 11 u stvari nema, ima onih koji su. Nadam se da ću uspjeti držati u tonusu uvijek 18 igrača koji će moći da trenutno odgovoriti osnovnim zadacima. Da se svakoj utakmici može koristiti 13 igrača koliko se data. A tih 11 će se iskristalizirati kroz rad. Praktički će oni to sami iskristalizirati, jer ako imamo svaki dan kroz, mogu reći, jednu nastavnu jedinicu, to je trening, znači imamo svaki dan upite prema igračima i jasno su im predočeni što ćemo raditi, na koji način trebamo određivati trening i koji su ciljevi treninga i koji su takvi istog treninga, onda se momčad sama isprofilira jer vide ko je odgovorio na postavljanje zadatka, a ko nije. Tako da ovog trenutka oni svi koji ste danas vidjeli tamo mogu biti u 11, odnosno mislim da tamo nijedan danas koji je bio nije da ne bi moglo postavljanjem zadacima koje nas očekuju u svijetu sporeća. Je li ovo konačni popis igrača na koje računate na proljeće ili će biti možda neki prejnak? Mislim da s obzirom na situaciju koja je ovog trenutka moje spoznaje koje je egzistiralo, su igrači na koje računamo, ne se može dogoditi da netko ode, ne vjerujem da netko može ozbiljan doći, tako da je to to. Nisam decidiran do kraja, ali s obzirom da mnogo je naravno sve moguće i mogućnosti postoje s obzirom medicinski. U zimi je moguće preći dovesti igrača, odnosno odlazak, to sve kažemo ovisi o tržištu. Dobro smo informaciju da s igračima ne možemo razgovarati, ne možemo ništa pitati, možda to vaša neka odluka ili? Nije to moja odluka. Znači, evo, dogovorili smo da će biti izvan igrača tek nakon dolaska u Međugorje.
napravit ćemo još jednu preskonferenciju uoči polaska u Međugorje sa trenerom i sa nekim od igrača i to je to. Znači čisto da se stvori još nekakva atmosfera među njima, da upazne nekakav ritam rada i da onda mogu reći u krajnjoj liniji nešto konkretnije o pripremama. Znači nije nikakav silencio, niti je zabrana, jednostavno dogovor među njima i to je to. Tako da oni ćemo biti svima na dispoziciji i tijekom cijelih priprema i kad se vratimo iz Međugorja u Zagrebu nekoliko dana kad budu prije Portugala i sve ostalo, tako da sve ostalo. Znači oni su se dogovorili da su dobro svaki? Ne, to smo znači mi među sobom, ja i osobno i još neki u klubu dogovorili da će tako biti, oni će biti isto tako obavišteni o tome, dio njih već je i to je to. Uzmijete da li su ovi igrači koji tu treniraju, Čitanović, Pavličević, neki klub, da vidimo posljedno dogovore? To je pitanje za sportni direktor, kao ja moj je dodeljnik kader igrača, s kojim su se ljudi u klubu koji vode računa što su složili, a za ostali igrači naravno se o njima vodi računa da im se pronađe klub, da igraju i da tako pokažu, odnosno jednostavno da povuku pozornost na sebe. Ja mislim da se sustavno možemo svesti u istom zajedno. Malo plašno sam gledao neki od ključnih igrača Dinamo do kraja zimskog prilaznog roka. Da ne plaši? Ne plaši me. Ne plaši me, ali mislim da mi smo na ovim prostorima ipak osuđeni da stvaramo za razliku od ovih klubova koji egzistiraju u jakim ligama, gdje stvaraju prihod radeći rezultat na većem nivou, ali kod nas je situacija ovdje. Nažalost, mi smo u situaciji da ne mogu proživjeti, moramo napraviti. Moramo stvoriti igrača koji takvi isti trebaju, da ne mogu egzistirati. Mislim da ovog trenutka to po pojadanju saznanja nema pokazati da se to moglo dogoditi. Gospodin Mamić je zadnji obraćaju u otvorenu prozor igrača zbog nesmrtnog života pred kraj ove polusezone. Kako je to bio tako opuštanja i kako ćete reagirati na to? Dobro, ja sam da sam ja ovdje novi, da ću bolje naravno upoznati kroz napravljeni rad u slačionici. Ne znam, ne mogu govoriti što je bilo prije i da je to baš u kolikoj mjeri uopće je bilo, ali jedno sigurno da neće to vidjeti. Ali neću ni kontrolirati, neću za njima hodati po gradu, neću tjerati svoje suradnike da špioniraju. Mislim da će oni reći o sebi kad se pojavi na treningu, a mi imamo zavidan fond igrača, to je vrlo kvalitetni koji praktički naš nijedan igrač nije nezamjenjiv, naravno su svi jako važni i bitni, ali da ćemo biti, da ću biti talac bilo kojeg neke sigurno. Mislim da bi na taj način štetio i ugledu kluba i osobno igrača o kojem se radi, na kraju samo sebi radi neću. Ali kažem, mislim da u ovom klubu nema takvih razmjera da možda čak malo i se redimenzionira ponekad tako igrač imamo takvim trenutku potpuno za neki rečeno ispod, jel? Se nađe u nekom trenutku pa da se slika, pa da se vidi, pa mu se onda mu sredno kriva, doda još jedna jedinica, pa onda to stavno više. Kakva situacija s Moralesom? To gotovo priča ili? Da. Morales se vraća svoj matični klub, tamo će biti posebno. Posudba transfer? Mislim da je posebno. Ali kažem, to je za direktora sportskim namjerodaniji i na netočnim. Evo gledate na Dinamo igre u Ligi prvaka, sad možete se jednim poziciji pogledati. Čim je vaš prethodnik pogriješio, da nije pogriješio, vjerojatno bi sad to ne bi vijelio. Da, točno. Da se nije dogodio taj avion, onda vjerojatno ne bi ni došlo do toga da se mi danas razgovaramo. Ja, se moram čitati, ja znam, prošlu godinu gdje stavio 100-godišnjicu našeg novodnog kluba je napravljena dupla kruna gdje se uspjelo doći do Ligi prvaka koja je sjajna. Činjenica je da u Ligi prvaka nije bila vrlo jaka grupa, moguća najjača, da smo očekivali da će Dinamo izgledati bolje, pogotovo nakon utakmice prve ovdje sa Realom iz Madrida. Međutim, danas je očito nešto drugo i dogodilo se, nažalost, da
pogotovo kod tog Liona bilo tog poniranja od tih 6-7 minuta gdje se imali previše golova, da se onda pokvario kompletan dojam. Međutim, kažem, ne bi trebalo zatamiti sve ono što su oni napravili moj prethodnik, napravili u protekloj godini, ali i te utakmice nam moraju biti pokazatelji, odnosno dati nam naznake, dati nam smjernice, gdje na koji način moramo djelovati, na koji način moramo raditi selekciju igrača, na koji način moramo pripremati da bi mogli odgovoriti tako akcijama kao što Liga Prvaka. Dva pitanja. Prvo, pokojni Toni Stević je rekao da je nikada niko u karijeri trenera kolega nije nazvao pitao za savjet. Da li ste ikad u karijeri tako